FI svjetski kup i super veleslalom za skijaše ovoga tjedna preselio se u talijansku Val Gardenu. Ivica Kostelić nakon čitave prošle sezone bez jednog super veleslalomskog boda u nove sezoni nastavlja s redovitim plasmanima između 15. i 30. pozicije u ovoj disciplini. Na utrci na kojoj je do sada u karijeri čak tri puta ostajao izvan 30 najbržih, a samo jednom i to u 2010. bio u bodovima i to 18. Ivica je prekjučer sa startnim brojem 31 odskijao vrijeme 1.39.25, za pobjednikom utrke zaostao za 2,5 sekunde, no to je bilo sasvim dovoljno za njegov drugi najbolji plasman na super veleslalomima Val Gardene. Završno 23. mjesto i donekle ipak zadovoljstvo odlukom da se na prekjučerašnjoj utrci u konačnici ipak i nastupi, jer svi smo poznati sa njegovim bolnim koljenom. Jučerašnji dan u Val Gardeni i čuveni spust na Devinim grbama Ivica Kostelić odlučio je preskočiti, jer na njoj za njega i onako nikada nije bilo previše sreće, tako da je odlučio propustiti, te će se u miru pripremati za nedeljni veleslalom Alta Badije. Drugi naš predstavnik, Natko Zrnčić Dim, uspješno je operiran u bolnici Akromion u Krapinskim Toplicama, te je već jučer pušten. Mislim, drago mi je da je operacija dobro uspjela i da sad mogu raditi na tome da se vratim i biti siguran u to da će biti sve kako treba. Prvih mjesec dana bit će najteži za njega jer ne smije micati ramenom, no može raditi kondicijske treninge koji nisu vezani uz rame, dok će rehabilitacija i razgibavanje ramena početi tek sredinom siječnja. Pa predviđa se 3 mjeseca. Prvi mjesec dana je čisto odmaranje i samo malo gibanje te ruke i onda počinju treninzi nakon tih mjesec dana. Povratak na snijeg može se očekivati u ožujku sljedeće godine ako rehabilitacija bude išla dobro, a postoji mogućnost nastupa na nekim utrkama te krajem sezone. Ono što neće dočekati za sad je već druga godina bez sljemenske utrke, koja kuca na vrata, podsjetimo, 4. i 6. siječnja. A ništa, druga godina za redom je otpala za mene. Prošle godine zbog noge, ove godine zbog ruke, ali dobro, bit će još snježnih kraljica i najvažnije je da se zaliječim 100%. Dođi i ti na Snježnu kraljicu i navijaj najglasnije. VIP Snježna kraljica 4. i 6. siječnja. Generalni sponzor VIP.